Usred Zagreba, samo 100-tinjak metara od policijskog sjedišta, likvidirana Ivana Hodak, čiji odvjetnika Zvonimira Hodaka i bivšeg... Jedno davno ubojstvo jako me potreslo. Ono što me obilježava do kraja života, to je ta tragedija. O njemu razmišljam i nakon 15 godina. Ne postoji bilo kakav jasan motiv. Oduvijek vjerujem u znanost i dokaze. Motiv koji je naveden je smiješan. Vjeruješ ti njom? Ne. Znate li ko stoji za ubojstvo vašeg čerke? Rekli ste da znate odakle vjetar tu. Znate i vi. Ali što kad se dokazi protive svakoj logici? Dosije Jarak. Ubojstvo Ivane Hodak. 14. prosinca na RTL-u. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Voja.